ljude i vremena kao i molitva. Knjiga je snažno sredstvo međusobnog upoznavanja. Večeras ljepota miluje moje oči vidjevši sve vas, većinu poznam, znam da potječete ili svom korijeni hercegovački, da li ste rođeni ili ne, kao i ja koji sam sa 10 mjeseci iz Rakitna došao u Pleternicu, tamo sam udahnuo taj voljeni zrak, a ovdje sam opet zavolio slavonsko sunce, ljude i običaje. I svaki susret ili neki događaj sa rodnim krajem ili s tim korijenima obavije moju, a vjerojatno i vašu dušu toplinom. Mnogi pjesnici, pisci su pisali o svom rodnom kraju, o Hercegovini. Kako zbori o Hercegovini fra Šito Čorić, poslušajmo u jednoj njegovoj pjesmi koja kaže: netko kamen, sivi kamen, pod kameno tijelo liticama ispleteno za stolasti dade. Na Neretvu i drugdje ti se šutljiva nasloni i okameni. I zagazi u vječnost kamen s kamenom ispod ruke, lica sunčana i vedra. I onda tu iz kamena dahnu jugo, puhnu bura, otvori se more za moje lađe, za moja jedra. Jest, i tada je vina bilo, i tad se gangalo, vazda čekalo i snilo. Ambari prazni, gola brda, pašnjaci škrti bez stada, bez krda, štitovi kameni i kamenog svijeta, gramzljivost tlačitelja tvojih jedina osveta. Jer jedino, kad nisi imala ništa, ništa ti uzimali nisu. Ipak, omladit će se mnogi na tom panju, isprepletu topla srca na tom trstu. Zamirišu nam tijela metvicom, duhanom, pod loznicom ožive nam sjela sinovitom mjesečinom, zacijeljenim žuljim na žuljavom dlanu, pogačom i lukom, bolima kastanu. A za drage nam daleko zaliju se molitve i žudnje, bukarama nazdravice sa sinije sa stola. Orose se i zasjeju oči kao rosnog jutra, te kubrana crna prošip iz starog krtola. Gle, ti se ne daš ni zemlji ni nebu, jer kamen ne preda ni pred carem ni pred topom. Prkosit ćeš svakom, prezreti ćeš oba. Ako ikad umreš, rodit ćeš se sretna, prijeći u meteor i letjeti vječno iznad svoga groba. Ma neće biti i nije mirna, ali jest kao janja zalegla Hercegovina, Hercegorčina ispod Ivana. Hvala našem Marinku, našem članu, dugogodišnjem predsjedniku udruge koji je bio u prošlim mandatima. Evo, prije samog kraja ima vas dosta tu, vjerojatno ima i zanimljivih možda nekakvih pitanja koje bi htjeli postaviti našim gostima. Pa evo, ja otvaram, što bi rekli, raspravu slobodno. Evo, pitajte što vas zanima ili komentirajte